YouTube. Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer. U subotu se najavljuju veliki prosvjedi. Moji večerašnji gosti razgovaraju dakle o situaciji u Hrvatskoj. A redom to su profesor Zoran Malenica s Pravnog fakulteta u Splitu. Dobra večer. Dobra večer. Mislav Kukoč, filozof, dobra večer. Dobar večer. Gospodin Mirko Klarić, profesor na Pravnom fakultetu i dopredsjednik Splitskog HDZ-a, dobra večer. Dobra večer. Saborski zastupnik Arsen Bauk, dobra večer. Dobra večer. I kolega Damir Šarac, dobra večer. Dobra večer. Profesore Malenica, nekoliko puta smo u ovom studiju razgovarali o tome da iako je situacija u Hrvatskoj teška, prosvjeda nije bilo. Tumačili smo to činjenicom da je ipak iza nas rat, da su u ratu bile velike žrtve i da jednostavno narodu nije do prosvjeda i da im nije do toga da traže neko svoje pravo ili izražavaju nezadovoljstvo na ulicama. Međutim, situacija se promijenila. Zašto? Da, ja sam isto osobno taj argument uzimao kao jedan od mogućih argumenata da bi se objasnilo zašto do sad nismo imali ozbiljnih prosvjeda, pogotovo uličnih. Međutim, u jednom društvu se ipak stvaraju prilike političke, društvene, gospodarske, koje bez obzira na tradiciju koja možda ne pogoduje tome da bi građani demonstrirali na ulicama, u jednom trenutku se to dogodi. Dakle, odgovor na pitanje zašto se to dogodilo u ovom trenutku ili ovih mjesec dana je dosta jednostavan. Dakle, nagomiralo se previše socijalnih, političkih i drugih problema zbog čega su ljudi morali reagirati. Ako bih vam pokušao odgovoriti sociološki, u nekom smislu stručno, ali smatram da se ovi prosvjedi ipak možda mogu objašnjavati paradigmom moralne reakcije na vlast, ne toliko ili prije svega socijalno-ekonomskim problemima koji navodno mogu dovesti do reakcije građana. Dakle, po mom sudu, ovo je nešto zakašljena reakcija na slučaj Sanader. Prema tome, ljudi sad, nakon što se otkrilo čitav niz stvari koje pokazuju da se radilo o jednom korupcionaškom sustavu, kojem je na čelu bio predsjednik vlade, naprosto su reagirali iz onog moralnog aspekta. Ovo drugo dolazi kao drugo razno, treće razno. I zato mi se čini da onda reakcija vlasti nije dovoljno razumjela upravo tu činjenicu. Gospodine Kukoč, zašto je struktura prosvjednika tako šarena? Imamo dakle predstavnike krajnje desnice, krajnje ljevice, protivnike pridruživanja Hrvatske Europskoj uniji, ali na jednom od posljednjih prosvjeda u Zagrebu pojavili se pristaše pridruživanja Hrvatske Europskoj uniji, pa je to jedan svjetski kuriozitet. Naime, jedni su i drugi marširali zajedno zagrebačkim ulicama. Da, pa to što ste sad rekli govori o jednoj kaotičnoj situaciji u odnosu na prosvjede koji se događaju, koji i jesu i nisu jedan novum, jer moramo se podsjetiti da je u Hrvatskoj već bilo određenih struktura ljudi koji u jednom kontinuitetu prosvjeduju kada žele ostvariti svoje interese. To su seljaci koji još uvijek, koji naime opet prosvjeduju, a oni već godinama izgleda da su navikli da svojim prosvjedima, izlaskom s traktorima na ulice i kao u ostalom i u većini evropskih zemalja, prosvjeduju prolivanje mlijeka i slično ili po ulicama, da oni redovito ostvaruju svoje ciljeve. Dakle, oni su došli do zaključka da im se prosvjedi isplate. Ovaj fenomen koji je aktualan, koji je novi, jest on u istinu jedan novum više u smislu jednog kontinuiteta tih prosvjeda. Inače, sam broj prosvjednika nije toliko velik. On varira od nekoliko tisuća u Zagrebu do nekoliko desetaka. Ali su vrlo uporni. Ali su uporni
I čini mi se da je vladajuća struktura u stvari proizvela jednu kaotičnu situaciju koja na prvi pogled i ne izgleda opasno, možda izgleda s obzirom na mali broj prosvjednika i benigno, ali ona ipak po svojim porukama može dovesti do određenih opasnih rješenja. Naime, demokracija, višestranačka parlamentarna demokracija premalo se u Hrvatskoj razvija. U hrvatskoj povijesti prvi put u zadnjih 20 godina imamo državu parlamentarne višestranačke demokracije i mislim da je jedna kaotičnost, jedna neprofiliranost zahtjeva, što vi kažete, sa svih strana i svih slojeva su dosta šaroliki, koji odbacuju sve i svašta, dakle koji protestiraju protiv svega i svačega, ne samo protiv vlade koja je neodgovornija. Čak se uzvukivalo, protiv smo svega. Protiv svega, dakle, protiv svih strana. Što je, što može biti uvod u jako problematične ishode kakvi se niko ne nada niti očekuje da će biti. Samo podsjetiti da je slična situacija, ne želim predramatično zvučati, dobro, ali slična situacija je bila i pred dolaska Hitlera na vlast u Njemačkoj. Također je prethodilo jedno opće razočarenje u politiku, u sustav kao takav. A ne zaboravim, to je bio jedan demokratsko-liberalni sustav u Vajmarskoj republici, koji je prethodio, dakle, insuficijencije nedostatnih sustava, prethodili su dolasku jedne alternative koja je trebala pokrenuti sve na bolje, a to je bio Hitler i njegov... Srećom, živimo u drugom vremenu. Profesore Klarić, Hane Svoboda veli, nedavno prosvjeduje se, pa što, u Europi se prosvjeduje svaki dan. Eto, to je činjenica da je Hrvatska postala zrela demokratska zemlja. Pa ja mislim da tu nije ništa sporno što se toga tiče. Hrvatska jest demokratska zemlja, ona jest relativno mlada demokracija, međutim, evo, ne bi se mogao složiti s ovim impresijama i povlačenjem paralela sa Hitlerovim dolaskom na vlast. U Njemačkoj prvo mi smo u puno drukčijem okruženju, drugo Hrvatska je u potpuno drugoj situaciji. Mislim da nekakve ekstremne ili ekstremističke ili radikalne ideje, kakve one bile, koje god one predznaka bile, mislim da one ne mogu u Hrvatskoj doći pretjerano do izražaja. A u ostalom, u svim zapadnoevropskim zemljama i demokracijama imamo i radikalno lijeve i radikalno desne opcije, koje su čak i parlamentarno zastupljene. Ja se sjećam, svojedobno se gospodin Le Pen u Francuskoj kandidirao za predsjednika Republike i lijevi i desni centar su se ujedinili u namjeri da onemoguće njegovu pobjedu na predsjedničkim izborima. Prema tome, ne mislim da smo mi u tom smislu nezreli. Ja ove prosvjede u prvom redu promatram kao odraz ili izraz, i tu bi se nadovezao na profesora Malenicu, jedne u biti kolektivne frustracije naroda. Naime, mi smo prošlu godinu bili svjedoci niza korupcionaških skandala koji su punili naslovne stranice novina. Ljudi su jako nezadovoljni. Međutim, ja te uzroke njihovog nezadovoljstva ne gledam ni malo dublje. Znate, mi smo 90. godine se opredijelili za kapitalistički sustav i opredijelili smo se za ono pozitivno u kapitalističkom sustavu. A to je ono nešto što su možda naši očevi, majke, jer ja sam nešto mlađa generacija, gledali u izlozima u Trstu, jel, od 70. i 80. godina, gdje je bio pojam kupi traparice. 90. godina, znači, opredijelili smo se za višestranačku demokraciju, kapitalistički sustav, međutim, taj kapitalistički sustav ima i svoje pozitivne i negativne aspekte, a ako njima pribrojite i onaj element divlje kapitalizma kojim smo mi bili dobrim dijelom izloženi svih ovih 20 godina, onda po prirodi, po logici stvari, jednostavno je bilo za očekivati da
taj negativni aspekt kapitalizma također dođe do izražaja. I sad smo se mi kao društvo suočili praktički sa dvije situacije. S jedne strane, mi bismo htjeli sve ono dobro što kapitalizam donosi, s druge strane, kapitalizam kao društveni poredak u definiciji, po definiciji sam po sebi nosi nesigurnost. Kad se još to spoji sa ovom golemom gospodarskom krizom, koja nije, mi nismo otok, ona se da pače i tekako odrazila na nas kroz 2008. i 2009. godinu, onda dolazimo praktički u situaciju u kojoj danas jesmo, a to je da su ljudi naprosto frustrirani. Znači, htjeli bi stan, htjeli bi posao, htjeli bi pristojnu plaću. Znači, htjeli bi sve htjeli ono, odmah. I sve i odmah, a s druge strane, prilike u društvu nisu takve. S treće strane, društvo se je u sukladno svim kapitalističkim sustavima raslojilo. I sad dolazimo do četvrtog pitanja, to je pitanje socijalne države. Ja osobno smatram, ne mora se niko složiti s menom u ovom studiju, da je Hrvatska država itekako socijalna država. Neki čak kažu i da smo presocijalni. Znači, praktički nema toga što u ovoj državi se na neki način ne stimulira, subvencira, ne pokriva. Različite vrste socijalnih davanja i subvencija. Tako je, naš proračun je golem upravo zbog tih razloga. Da mi recimo živimo u Americi, mi bi gledali potpuno drugu strukturu proračuna. Ja sam svojedobno bio u komisiji za obranu diplomskog rada jednog našeg studenta koji izuzetno pametno analizirao zapadno-europsko tržišno gospodarstvo i tržišno gospodarstvo Sjedinjenih Američkih Država, gdje on pokazao da čak konkurentnost Amerike dobrim dijelom ovisi i o vrlo malenim porezima koji postoje, ali s druge strane koncept države u zapadnoj Europi je potpuno drugačiji nego u Sjevernoj Americi, zato što država u svim zapadnoevropskim zemljama, Hrvatska nije iznimka, nego je sastavni dio te priče, pokriva sve živo. Znači, od predškolskog odgoja, kad se počne s time, pa sve tamo do fakulteta i ne znam čega sve drugo. Može samo jedno preciziranje. Ovome epitetu divlji kapitalizam zapravo bi trebalo dodati još nešto, da je ovaj naš kapitalizam bio i politički kapitalizam. Dakle, to je teorijski gledano, razlika je od tržišnog, što je zapravo to jedna kombinacija snažne uloge države, gotovo kao što je bilo u socijalizmu, sa nekim elementima tržišnosti. Ja? I tu je onda, ako uključimo još ponašanje vladajuće strukture, zapravo to utjecalo na ovu situaciju u kojoj se nalazimo. Tako da, a što se tiče ovog, da li je Hrvatska socijalna država ili nije, slažem se, apsolutno. Samo, nažalost, bitni element socijalnosti je bio vezan za klijentelizam. Dakle, mnogi su dobili mirovine, nisu ih trebali, jednim dijelom subvencije, slažem se. Tako da, ali nije dovoljno mira. Socijalna, upravo u onom segmentu, time se bavim, pa mogu reći, u onom segmentu stanovništva koji je zapravo socijalno najugroženiji. I na to nas je upozorila još Svjetska banka prije 6 godina, mi ni do danas nismo u tom pogledu ništa bitno napravili. Dakle, nismo identificirali one skupine koje su i obitelji koji su doista socijalno najugroženiji, ali mi smo stvarno, kad uzmemo u širem smislu pojam izdvajanja za socijalne svrhe, onda doista jesmo relativno socijalno. Gospodine Bauk, zašto se SDP nije pridružio prosvjednicima? Naime, bilo je nasilja u Radićevoj ulici na početku prosvjeda. Govorilo se da je to zato jer je dio prosvjednika protiv pridruživanja Hrvatske Europskoj uniji, a nekakav kompromis između vodećih, konsenzus, pardon, između vodećih stranaka oko Europske unije postoji. Jesu li to ti razlozi zbog kojih SDP još nije na ulicama sa narodom? Ne, prije SDP će s narodom biti na izborima. To je najlegitimniji, najnormalniji način u kojem se u demokratskim parlamentarnim državama događaju promjene. Prosvjede prvenstveno shvaćamo kao legitiman izraz nezadovoljstva jednog dijela građana, velikog dijela građana, politikom vlade, a oni su dodatno potencirani, po našem mišljenju, nelegitimnošću vlade. Ja znam da kolege iz HDZ-a vole o tome s nama replicirati. Dakle, vlada je legalna, ali nije legitimna iz dva razloga. Prvo, što se održava parlamentarna većina koju je dobio Ivo Sanader na izborima 2007. I drugo, zato što više od 80% građana nije zadovoljno smjerom u kojem ide država. Također, građani su nezadovoljni zbog toga što osjećaju da vlada ne radi ništa, ni jednu značajniju reformu da bi to stanje promijenila, nego
Jedino o čemu govori su pregovori, Evropa, završetak pregovora, poglavlje ovo, poglavlje ono. Ništa drugo bitno se ne događa. Promjene koje su dogodile u vladi krajem 12. mjeseca također nisu donijele ništa novo, osim što se ministrica financija zadužila, ne znamo gdje i ne znamo koliko. Prema tome, SDP će u potpunosti poštovati institucije Hrvatske države. Nećemo ponavljati onu mantru koju ponavljaju političari kada ne znaju što bi rekla, to je neka institucija rade svoj posao, jer se upravo događa zato što neke institucije nisu apsolutno radile svoj posao onda kada su trebali. Prema tome, mi ćemo sa građanima i sa narodom biti na izborima, a ovo je jedan legitimno izražavanje nezadovoljstva. Također, jedino što ne podržavamo, to je dolazak prosvjednika pred domove političara. To je i GONG nedavno sudio. Ali bit ću malo ciničan. HDZ-ovi političari su navikli da im policija dolazi doma, pa onda kad im dođu prosvjednici osjećaju se nešto lakše. Pa evo, moram reagirati, neću reagirati na ovaj zadnji komentar, jer to bi mi bilo ispod neke razine komentiranja. Međutim, moram reagirati vezano za nelegitimnost vlade. Ja kao pravnik i kao čovjek koji sam na neki način i stručnjak spletom okolnosti upravo za to područje, mogu kazati da svaka vlada u biti crpi legitimitet i legalitet iz Sabora. Prema tome, Sabor je taj kao zakonodavno tijelo koji daje legalitet i legitimitet vladi. U onom trenutku kada Sabor, dakle, donese takvu odluku da neće davati legalitet i legitimitet toj takvoj vladi, onda takva vlada znači pada i onda se događa ona situacija koja je po Ustavu predviđena, dakle, ili se ide na izbore ili se formira nova vlada. Možete reći da nisu važni unutarstranački izbori u HDZ-u? Važno je samo ko ima većinu u Saboru. Prema tome, Sabor je izabran od strane građana, mi smo u sustavu posredne demokracije, građani biraju svoje zastupnike u zastupnički dom, odnosno u parlament, ti zastupnici glasaju sukladno svojim preferencijama i na temelju onoga, na temelju čega su ih građani izabrali, i mislim da tu nije ništa sporno. A što se tiče zaduživanja, nezaduživanja, ja osobno želim tu kazati sljedeće. Ja osobno smatram da u Hrvatskoj nije baš tako tragična situacija kako su je mediji napuhali. Uostalno, evo, danas je baš objavljeno na vijestima da je država napravila novo zaduženje kojim je praktički reprogramirala, odnosno refinancirala ovaj stari dug koji je isplaćen prije nekoliko dana, i to su plasirane, dakle, obveznice Republike Hrvatske s rokom dospijeća za 10 godina sa povoljnijim rokom otplate nego one koje su bile prije godinu dana i sa valutnom klauzulom u slučaju naglih promjena tečaja. Prema tome, nije dobro, mislim, dakle, da jedan kredit rješavamo drugim. To nije, pa dobro, nije dobro, ali gledajte. Ali, znači, bezizlazna situacija. Ali gledajte, u situaciji u kojoj smo se mi našli, a mi smo se našli u takvoj situaciji kako jesmo, zato što 10 godina praktički kompletno naše gospodarstvo raste u prvom redu na temelju državnih investicija, ne privatnih ulaganja, a ne raste zato što on, neko ko dođe izvana, on praktički kad želi ovdje uložiti novac, on ga želi uložiti na način da mu je efikasnost i efektivnost oplođivanja tih sredstava puno veća nego negdje u nekoj drugoj zemlji na svijetu. Mi praktički takvih investicija, nažalost, sve ove godine nismo imali. Stranci, ako su kupovali, kupovali su nešto što im se isplatilo, kupovali su banke, kupovali su druge subjekte, tako da mi tu nismo mogli ništa napraviti. Naš narod kaže, ne štedi se kad se nema, nego se štedi kad se ima. Mogu li ja ovo dolaziti? Evo, samo nešto još oko strukture prosvjeda, pa ćemo vratiti lopticu na politički teren. Damire, bio si na prosvjedima u Zagrebu, u Splitu. Davor Čenero, politički analitičar, veli u Zagrebu prosvjede vode performeri, to su sve ista lica koja su se pojavljivala i na prethodnim prosvjedima, dakle, kad su bili u pitanju studenti, slučaj Horvatinčić. Uglavnom, da se radi o ljudima koji traže pozornost, žele biti vođe i na neki način promoviraju sami sebe. Da, ali je bitno zapaziti da se u ovim prosvjedima nije dogodio jedan vođa. Jedna stranka, jedna vođa, jedan pokret, jedna udruga, svi prosvjeduju. Tamo ćete vidjeti ljude od sirotinje do profesora Filozofskog faksa u Zagrebu s različitim parolama, dakle od neomarksista do ovih neofašista koji ste spominjali. Ali je zanimljiva je jedna crta koju ćete vidjeti. Pričajući s ljudima, evo,
Ja sam bio na toj ulici pa sam s njima razgovarao. Dakle, oni su bijesni na politiku Hrvatsku kao takvu. Istina je, paljenje zastava HDZ-a i SDP-a je to pokazalo na jedan zoran način. Ljudima je stranaka će to možda biti strašno, jer možda bi i meni bilo da jesam. Ali ja sam iz toga pročitao što da je politika u Hrvatskoj, političari, radije bi rekao, u Hrvatskoj, su kroz 20 godina stvorili jednu normu koja je postala nepodnošljiva. To je briga samo za sebe, za svoje potrebe, za ulaženje u upravne odbore, nadzorne odbore. Kazat će SDP, mi nismo bili na vlasti, nego kratko vrijeme. Dobro, udvostručio se taj inozemni dug, rekli smo da nećemo dugu, ali ako gledamo na lokalnim razinama, onda se sve stranke ponašaju isto. Dakle, i ulaze upravne odbore, i dovode, stvaraju se krize vlasti. Dakle, klijentelizam je nastala. Tako je, evo, to su sve stranke, i SDP, i HDZ, i HSLS, i HSP, i koliko god ih imate, pogledajte na lokalnim razinama kako se ponašaju, kako se u Splitu ponašaju. Najjednostavnije ćete, a ljudi to vide, znate, ljudi ne gledaju samo Sabor. Oni će vam kazati koliko ima zastupnika iz Dalmacije, 20, jesmo ikad čuli jedan problem iz Dalmacije. To je jedna stvar, dakle, politika je jedna stvar. Druga stvar je frustracija pristupanja Europskoj uniji. Neće me niko uvjeriti da mi nismo mogli ući skupa barem sa Rumunjskom i Bugarskom, da su one sređenije, naprednije u bilo kojem smislu zemlje od nas. Dakle, nas se gonilo, hvatajte gotovinu, kao da to ima veze sa ulaskom uniju. Nađite topničke dnevnike, sredite ovo, sredite. No, mi smo mogli, ja mislim, još za vrijeme Račanove vlade ući na tragu onog Zagrebačkog samita. 2003. godina. Na tom valu mogli smo ući. Naravno da su ljudi frustrirani s tom Europskom unijom. Sad smo toliko daleko odmakli da čak bi pala i na referendumu. Ja mislim da je gotovo više, da smo ušli. A gdje ćemo ući? Dakle, što je alternativa? Pitao sam te ljude tamo na trgu. Filozofski faks je bio, jer oni nose kapitalizam, ne Europa, ne. A ja ih onda kažem, što da? Što ako ne kapitalizam? Da vratimo marksizam ili da uđemo u zajednicu daleko istočnu, sa Kinom, Japanom, s kim ćemo? Dakle, mi se nalazimo u nekom gnjezdu koje je nama prirodno, civilizacijski, kulturno. Dakle, kažem, tu ima različitih ljudi, ali najviše onih koji su osiromašeni, prevareni, razočarani, a to su vam svi, dakle, od studenata i njihovih roditelja koji plaćaju goleme cifre za studiranje, to je gotovo došlo do doba feudalizma, do najjednostavnijih ljudi koji su dobili otkaze, ali onda tu ima i različiti tih strančica, stranaka, pokreta koji traže svoje mjesto pod suncem, kao ovi neki radnički pokreti. Gospodine Kukoč, pobrkani lončići, naime, dakle, dole kapitalizam, onda kažu bilo bi dobro da se u Hrvatskoj primijeni kapitalizam skandinavskog tipa, a recimo ne zna se da je to također jedan neoliberalni koncept u kojem vodeća poduzeća u skandinavskim zemljama vodi upravo krupni kapital, od IKEA, Nokia, H&M-a i tako dalje, i da tu zapravo nema puno samoupravljanja, ali zato da je ta država izdašna prema samohranim majkama, invalidima, svima onima recimo koji nisu u ravnopravnom položaju s onima koji mogu vrijedno i raditi i doprinositi. Da, pa ja sam kazao da je najveći problem ovih prosvjeda ide na neprofiliranost i kaotičnost. No, ja bih se vratio najprije na ovo pitanje o kojem ćemo je govorio kolega Klarić, pitanje legitimiteta i legaliteta. Mislim da to nije jedno te isto. Naime, ovo o čemu ste vi govorili, ova vlada je legalno na vlasti. Dakle, ona je na vlasti na temelju saborske većine, na temelju toga da još nije istekao rok od 4 godine u koji se treba organizirati izbori, i to su elementi legaliteta na koji po kojemu ova vladajuća garnitura ima pravo ostati na vlasti sve do raspisa izbora u ustavom određenom roku. Međutim, pitanje legitimiteta je nešto drugo, ono je sasvim drugčije. Ono, legitimitet znači pravovaljanost, jeli. Da li ova vlada ima pravovaljanost na temelju elemenata da je riječ o jednoj sasvim drugoj garnituri koja je izabrana? Ali potvrđena je u Saboru. Svoje vladanje. To je problem. Većinom glasova je potvrđena u Saboru kao takva. Jeste. Ali među vremenu uzima se od izbora pa. Njen legalitet, legitimitet, međutim, proizlazi iz toga da li građani su ovoj vladajućoj dali povjerenje? Ne, da li više vjeruju, a sama činjenica da su prosvjednici toliko široki, da je prosvjed ne toliko brojem izašli ljudi na ulice, ali ovo o čemu je Šarac govorio,
Dakle, veoma širok krug ljudi koji prosvjeduju govori o tome da je uistinu vrijeme da ova vlada što prije raspiše datum izbora i to bi svakako trebalo odvojiti od ulaska u Europsku uniju, jer čini mi se da ovaj animozitet prema Europskoj uniji koji je sve veći i veći, da je on dobrim dijelom i rezultat vezivanja uz vladu. Dakle, jedna opća nepopularnost ove vlade među širokom krugu građana producira nepovjerenje i prema Europskoj uniji. Uz to apsolutno respektiram ovo što ste rekli, jeli, što je kolega Šarac rekao, da su ljudi frustrirani činjenicom da toliko dugo traje put. Od 2000 godina kada je vlada demokratsko jedinstvo, koju sam i sam sudjelovao, bio sam tada pomoćnik ministra vanjskih poslova, mi smo se naime, i bio sam baš izravno involviran u toj, u pristupanje Hrvatske Evropskoj uniji, mi smo stvarno vjerovali da će to biti pitanje nekoliko godina. U to vrijeme su europesimisti govorili pa treba će 10 godina. A ispada da su to bili optimisti sada iz današnje perspektive. Naravno da je to sve skupa razlog jednog euroskepticizma koji čini mi se prevladava među većinom građana danas u Hrvatskoj, ali je mnogo jači razlog upravo činjenica da vlada koja je neuspješna u svim aspektima svoje politike. Dakle, svugdje je pala i izgleda da on Evropska unija, ulazak u Europsku uniju, ostaje kao jedina slamka za koju se utopljenik hvata, videći u tome ako se pregovori uspješno završe i ukoliko dobijemo taj placet, dakle, potpišemo taj ugovor koji onda ide na ratifikaciju parlamenta, dakle, ukoliko se to dogodi, onda raspisati izbore. Mi misli onda da će građani sve zaboraviti. Međutim, meni se čini da se, će se prije, ako se čak i taj scenarij dogodi, se prije dogoditi obrnuto. Ja bih podsjetio da je u Velikoj Britaniji nakon pobjede u Drugom svjetskom ratu Churchill izgubio izbore. Prema tome, ako Hrvatska uspješno završi pregovore i vlada tada raspiše izbore, meni se prije čini da će pasti ulazak u Europsku uniju na referendumu nego da će ova vlada ponovo dobiti izbore. Profesor Klarić, Bauk, Malenica, idemo nekim redom. Dakle, gospodine Klarić, htjeli ste replicirati? Evo, samo bih malo replicirao. Pa ja ne mislim prvo da će referendum za Europsku uniju pasti. To je prva stvar. Mislim da će on proći, jer ma koliko god ljudi bili frustrirani sada na kraju toga puta, ne vidim razloga da se to dogodi. Ne mislim da HDZ odgađa izbore zato što misli da će ultimativno pobijediti ako se potpiše pristupni ugovor sa Europskom unijom. Takva se percepcija stječe u javnosti. Kaže se da premijerka igra zapravo na dvije karte, na dobru turističku sezonu, s jedne strane koja će dakle podići konjukturu i nešto će se ljudi zaposliti, dakle bez obzira na sve financijski rezultati Hrvatske će se popraviti. I s druge strane, dakle, na zeleno svjetlo Europske unije, to su nekako dva najjača argumenta vladajućih. Pa ja osobno mislim da se ovdje radi o jednoj drugoj stvari. Naime, radi se u biti o pitanju nacionalne odgovornosti. Znači, ako smo već došli do kraja toga puta, ako smo već u predizbornoj godini i ako se već praktički zna koji je formalni datum izbora, on je 11.3.2012. godine. Prema tome, a znamo svi da će se izbori i onako dogoditi, jer i unutar HDZ-a postoji jedno suglasje da bi izbore trebali biti do kraja godine. Prema tome, znači, u tijekom ove godine će se izbori dogoditi, a ja osobno mislim da je svima u interesu, znači i svim političkim strankama, neovisno o tome ko će pobijediti na idućim izborima, da se dovrše ti pregovori sa Europskom unijom i da se onda u miru, na jedan normalan način, mogu organizirati ti izbori. Mislim da nam je to svima u interesu.